Predstavnici 17 sindikata prikupili su 624.000 potpisa za referendum kojim traže donošenje zakona protiv izdvajanja pomoćnih poslova u javnom i državnom sektoru. Liste s potpisima predat će Saboru u idućih 10 dana. Mi ćemo prije Bauka provjeriti sve liste, mi ćemo prije Bauka sve točno prebrojati, mi ćemo prije Bauka napraviti i Baukov posao. Prema tome, dakle, ovi sindikati će, dakle, to potpuno pripremljeno predat prije nego što se Sabor raspusti.